Evo, dobar dan svima, hvala što ste došli na konferenciju za medije povodom početka školske godine i ja bih odmah iskoristio priliku da svim učenicima osnovnih i srednjih škola u gradu Zagrebu zaželim prvi dan škole. Posebice bi to zaželio prvašićima u gradu Zagrebu. Želim im da im škola bude zabavna, da zanimljiva, da puno toga nauče i ono što je isto tako bitno, da sklope neka nova prijateljstva koja vjerujem da će se sjećati cijeli život. Tako da, evo, počeli bi malo i sa nekim konkretnim brojkama vezanom za prvi dan škole, ali isto tako i nekim novostima koje bi htjeli najaviti, koje počinju u gradu Zagrebu od ove školske godine, kad je riječ o školama. Prije svega, prvi razred i prvašići u gradu Zagrebu imamo, znači, u osnovnim školama 7593 učenika i učenice, znači prvašića i prvašice. I ono što me posebice veseli, da za razliku od drugih dijelova Hrvatske, u gradu Zagrebu imamo porast broja prvašića. Pratili ste ovih dana da na razini cijele Hrvatske imamo smanjenje broja prvašića, međutim u Zagrebu, Zagreb je jedan od rijetkih gdje imamo porast. Isto tako, da malo stavimo te brojke i podsjetimo koliko grad Zagreb ima osnovnih i srednjih škola. Znači, trenutno grad Zagreb je osnivač 183 škole, od toga je 117 osnovnih i 66 srednjih škola. Ono što treba tu napomenuti je da tih 183 škole nisu 183 zgrade, nego je njih mnogo više, jer imamo i različite područne škole koje pripadaju jednoj ustanovi, jednoj školi. Tako da kad govorimo o 183 škole, zapravo govorimo o nekoliko stotina školskih objekata u gradu Zagrebu. Ono što mi je posebice drago, i zato smo upravo ovdje u osnovnoj školi Jure Kaštelan, gdje je donedavno zapravo se nastava odvijala na neki način u jednom objektu koji je bio privremen, koji je napravljen prije koliko više desetljeća, kao privremeni objekt, a onda je takav privremeni ostao dugo vremena i bila je potpuno neadekvatna zgrada za ovu osnovnu školu. Nakon dugo godina, nakon što se obećalo da će se prije 20 godina, mislim da su počela prva obećanja o novoj školskoj zgradi za osnovnu školu Jure Kaštelana, ono što mi je drago da je jedna od prvih odluka o javnoj nabavi koju sam potpisao kad sam postao gradonačelnik bio upravo za ovu školu i što je ovdje de facto, iako je riječ o rekonstrukciji, de facto izgrađena potpuno nova škola. Ostalo je jedino stara dvorana, s time da je ona isto obnovljena. Ovdje je škola ne samo nova, nego je i proširenih kapaciteta, izgrađeno je 5 novih učionica i ono što isto tako nećemo tu ni stati, zato što ćemo krenuti sa još dogradnjom ove škole, sa još novim brojem učionica i prijavit ćemo to na MPO natječaj kako bi ova škola mogla ići u jednosmjensku nastavu. Naime, kada se ona gradila i pripremala i projektirala po tadašnjim propisima, nije mogla biti još ta dodatna dogradnja. Međutim, sada su se ti propisi promijenili, tako da idemo još sa drugom fazom gdje ćemo dodatno dograditi školu kako bi ona išla u jednu smjenu. Da smo ga čekali, budući da nije moguće retroaktivno financirati projekte, de facto bi morali čekati 2 godine sa ovom školom. Omogućili smo da to ne radimo i da u potpunosti iz proračuna financiramo ovaj projekt kako bi što prije ovdje na Trnavskoj Savici djeca mogla krenuti u novu školu, a evo danas je prvi školski dan, prvi dan školske godine u novoj školi. Da malo rezimiramo isto tako naše rezultate kod gradske uprave u zadnjih 2 godine. Imali smo, ovo je zapravo 13. škola koja je ili potpuno obnovljena, ili potpuno iznova izgrađena, ili je dograđena. Znači u ovih nešto više od 2 godine. Imali smo 5 cjelovitih obnova škola, što znači da su one de facto nove škole u staroj ovojnici ili fasadi. Te škole, da podsjetim još jednom, su Krleža, Merc, Vugrovec Kašina, Zrinski i Blagoje Bersa. Znači 5 potpuno cjelovitih obnova završenih. I podsjetit ću još jednom, to su jedino, koliko znam i dalje, jedine cjelovite obnove nakon potresa koje su odrađene bilo od grada, bilo od države. Znači, koliko znam, još nijedna državna zgrada nije završila cjelovitu obnovu nakon potresa. Za vrtiće, primjerice koje smo krenuli prije MPO-a, njih u potpunosti moramo financirati iz proračuna, jer nismo htjeli čekati otvaranje MPO-a kako bi mogli početi izgradnju tih vrtića, s obzirom na potrebe koje su u gradu Zagrebu. Evo, ja ću još samo jednu temu najaviti kao novost, koja vjerujem da će ravnatelje itekako obradovati, a to su dodatna ulaganja u investicijsko održavanje škola.
Naime, ne samo da smo, kad smo došli na vlast, uspjeli u ovom razdoblju eliminirati kašnjenja prema školama kad je riječ o materijalnim troškovima, kad je riječ o troškovima za prehranu, gdje je kašnjenje bilo čak 6 mjeseci kad smo preuzeli upravljanje gradom, a sada je 0, nego cijelo vrijeme ulažemo dodatne kapacitete u naše škole u Zagrebu, te evo, isto tako smo povećali investicijsko održavanje za brojne škole u gradu Zagrebu i ono što mogu najaviti da ćemo to povećati na barem 15 milijuna eura u sljedećoj godini. To su znači projekti od kotlovnica, kuhinja, znači projekt krova, znači projekti koji liftova u školama, to su projekti koji unapređuju kvalitetu rada kako za nastavnike, tako isto same nastave za učenike.